U pravednoj zemlji nakon školovanja slijedi rad, a ne burza rada. Hrvatsku je u posljednjih 5 godina napustilo preko 150 tisuća mladih. Pravedna zemlja čuva svoje branitelje, kao što su oni čuvali nju. Veljko Marić je utamničen u Srbiji, a ratne vojne invalide naziva se križarima. U pravednoj zemlji četvrtina građana ne smije biti bez posla. 315 tisuća građana samo je prijavljeno na burzi rada. U pravednoj zemlji građani ne moraju živjeti na dug. Vanjski dug Hrvatske je veći od 53 milijarde eura. U pravednoj zemlji tuđa pšenica nije bolja od domaće. Samo lani Hrvatska je uvezla proizvoda od žitarice u vrijednosti preko 1,5 milijardi kuna. U pravednoj zemlji rodbinske veze nisu kvalifikacija za posao. Oko 7000 politički podobnih je uhljebljeno u državnim poduzećima. U pravednoj zemlji građani čekaju pravdu, a ne zastare. Starim predmetima dodjeljuju se novi brojevi. Je li to pravedno? Poštovani gledatelji Vinkovačke dalekovidnice, želim vam dobru večer. Gledate Nacionalno. Večeras gost Nacionalnog u studiju Vinkovačke televizije, gospodin Tomislav Čuljak, politički tajnik Hrvatske demokratske zajednice. Gospodin Čuljak, dobar večer. Dobro večer vama i svim gledateljima. Evo, s obzirom da smo se danas suočavali u našim kontakt emisijama sa optužbama da smo HDZ-ova televizija, ja ću kasnije i reći neke druge detalje koji stoje iza današnje emisije. Odmah vama pitanje. Kao politički tajnik, imate li saznanja o HDZ-ovom udjelu u vlasničkoj strukturi Vinkovačke televizije? Ma to su smiješne priče, insinuacije bez ikakve osnove. Naravno da svatko ko želi provjeriti može vidjeti tko su vlasnice Vinkovačke televizije, da je tu i grad i županija i jedan privatni vlasnik, gospodin Robert Bosak. Evo, zahvaljujem barem da smo to riješili. Sad kada smo to riješili, ja bih isto tako htio reći da smo za večerašnju emisiju zvali isto tako i dužnosnike i visoko pozicionirane dužnosnike Socijaldemokratske partije. Oni ne samo da nam nisu dali odgovor, nego nam se nisu niti javljali na naš brzoglas. Toliko o tome i toliko o tim pričama da smo pristrani i da dajemo priliku, odnosno da pričamo samo o jednoj strani političke medalje u Hrvatskoj. Evo, dragi gledatelji, vi procijenite ko nam se odaziva, a tko ne. Pa evo, na temelju toga i prosudite koliko su istinite te priče, ne mogu drugčije nego da ih ne nazovem samo pričama. Sada kada smo obavili taj dio, a nadam se da smo ga zaista obavili za sve vijeke vjekova, gospodine Čuljak, kako je Hrvatska demokratska zajednica zadovoljna sa rezultatima prvog kruga predsjedničkih izbora? Pa mi smo zadovoljni sa rezultatima koje je ostvarila Kolinda Grabar-Kitarović kao naša kandidatkinja. Zadovoljni smo jer takve rezultate smo predviđali, takve rezultate smo priželjkivali i očekivali. To su rezultati koji nama daju vjetar u leđa da u drugom krugu ostvarimo ono što na kraju želimo, izbornu pobjedu i da evo konačno Hrvatska dobije prvu hrvatsku predsjednicu. Ovi izbori su pokazali da građani u Republici Hrvatskoj žele promjene. I svi kandidati, osim Ive Josipovića, naravno i građani koji su glasovali za ova tri kandidata zajedno sa Kolindom Grabar-Kitarović, na neki način su poruka i Ivi Josipoviću, ali i današnjoj vlasti, aktualnoj vlasti, da je došlo vrijeme za promjene u Hrvatskoj i na čelu Republike Hrvatske, na čelu države i na čelu promjene u ovom smislu da se treba promijeniti kompletna vlast, da Zoran Milanović mora otići sa vlasti i da zapravo on obnaša vlast, a ne gleda na narod i uopće ga ne zanima kako živi narod u Republici Hrvatskoj, kako građani doživljavaju njegovu vlast, a vidimo da je cijela Hrvatska zapravo u jednom katastrofičnom stanju, da nam je gospodarstvo pred raspadom, da u ovom trenutku sve bliže smo bankrotu i svaki dan njihove vlasti sve više osiromašuje građane. Građani nemaju u ovom trenutku drugo rješenje, posebno mladi ljudi koji se odvaže i odlaze izvan Hrvatske, tražeći sebi egzistenciju, posao i zasnivanje obitelji negdje drugdje. Što naravno svakoga ko voli Hrvatsku to boli.
Naravno da to nije normalno stanje i da se moraju dogoditi promjene u Republici Hrvatskoj, u našoj domovini, za koje su mnogi dali svoje živote. Sigurno, kada bi danas gledali te ljude ili kada bi njihove obitelji pitali, sigurno da bi oni bili tužni što se na ovakav način odnosi prema domovini za koje su njihovi sinovi dali živote. Da, ne samo i oni koji su dali živote, oni koji su dali svoje udove, u stvari, evo, zaboravljeni su danas na temperaturama ispod ništice od vladajuće garniture. To je najjasniji primjer odnosa vlasti prema domovini, prema ljudima koji su stvarali Hrvatsku. 100% invalida ostaviti, ne razgovarati s njima, ne uvažavati ih, ponižavati ih tako što ne želite uopće priznati, kao da ne postoje. Pa to su ljudi koji su dali dijelove tijela, 100% invalidi. Pa oni trebaju biti uzor svima nama i ako oni nešto žele ili ako nešto žele poručiti ili reći, ako to za nekoga od nas ta poruka ne znači ništa, onda to govori kako se oni odnose o samoj državi, o Republici Hrvatskoj. Ta država je nastala na krvi branitelja, pa naravno da se mora čuti njihov glas. Kada su, evo sada me to podsjeća, kada su liječnički sindikati, odnosno sindikati medicinskih sestara, odnosno medicinskog osoblja, imali svoje nekakve zahtjeve i nesuglasice sa resornim ministarstvom, onda je ispred njih došao tadašnji ministar Ostojić. Kada su prosvjetni djelatnici imali nekakve svoje probleme, tada je ispred njih došao tadašnji ministar Jovanović. Fred Matić je pred branitelje došao samo iza kaputa Ive Josipovića prilikom posjeta njegovog šatoru. Zašto, evo, zašto se on ne obrati ljudima koje on zastupa? On ne zastupa mene, on ne zastupa nekoga ko nije branitelj. Nažalost, Ivo Josipović je došao u posjetu kao predsjednik Republike Hrvatske u pratnji sa ministrom branitelja. Trebalo je biti obrnuto, trebalo je doći ministar branitelja pa onda pozvati i predsjednika. Ali, naravno, gospodin Ivo Josipović je znao da treba ući u izbornu utrku i onda je mislio da će na taj način riješiti problem sa braniteljima, da će na neki način zadobiti povjerenje branitelja, će mu oni dati glas. Ali takav odnos, evo vidimo sad odnos predsjedničkog kandidata Ive Josipovića prema braniteljima, kada je u nijednoj emisiji ili svom nastupu rekao da mu je uzor Fred Matić, da mu je, ne znam, najdraža političarka Vesna Pusić, onda vam to govori, evo, zapravo sve zašto su ovako prošli na ovim predsjedničkim izborima. A ja sam siguran da to nije sve, da će se u još većoj mjeri dogoditi promjene, da će u ovom drugom krugu Kolinda Grabar-Kitarović dobiti još veću podršku hrvatskih građana, da će građani vidjeti tko je predsjednički kandidat koji voli Hrvatsku i ko za Hrvatsku živi i ko želi dobro Hrvatskoj. Evo, vratit ćemo se upravo tim promišljanjima. Zamolit ću našu režiju da nam pokaže nekoliko telopa, nekoliko sličica, da evo i vizualiziramo sebi u stvari kako je to bilo stanje sa predizbornim anketama. Nemamo niti prava, niti želje da prikazujemo neke druge ankete. Međutim, idemo pogledati ovu anketu 2x1 komunikacije koja je napravljena za Vinkovačku televiziju. U ovom plavom dijelu ovog anketnog kolača, kako se kaže, stoji Kolinda Grabar-Kitarović sa postotkom od 42,58%. To samo po sebi, evo, nije ništa čudno, s obzirom da je u stvarnosti dobila 37,22%, bila je za, evo, malo manje od punog postotka iza, za malo više od punog postotka iza Ive Josipovića, ali evo vidimo tu taj razmak od otprilike 5%. U desne strane, u crvenom dijelu kolača, Ivo Josipović 40,48%, naspram stvarnih 38,46%, prema tome, evo, ravno 2% odstupanja statistički unutar svih pravila. I vidimo ovdje dva kandidata koja, evo, moramo naglasiti. Ova anketa, vidimo, pravljena je do 19.
prosinca. Prema tome, ova anketa pravljena je prije svih televizijskih sučeljavanja predsjedničkih kandidata, a vidjeli smo dakle da se u svim anketama davalo malo više prednosti Milanu Kujundžiću. Kako su televizijska sučeljavanja krenula, tako je Ivan Sinčić dobivao veću podršku. Evo, tu se dakle možemo u potpunosti pravdati time. Međutim, zanima nas upravo ovo, dakle Kolinda Grabar-Kitarović i Ivo Josipović otprilike podjednaki u ovoj anketi kao što su bili podjednaki i u stvarnosti. Gospodin Čuljak, evo jeste li vidjeli vi u drugim anketama ovakve rezultate ili ste vidjeli veću od 10% prednosti Ive Josipovića? Pa mi već otprilike dvije godine upozoravamo na ankete koje se objavljuju, koje objavljuju gotovo svi mediji koji su ono relevantni za hrvatsku javnost. Vidimo Mislava Bagu iziđe pred veliki ekran pa onda stiska tamo. Isos Puls je izišao sa podacima da je sada, da su sada izbori. SDP bi dobio toliko, HDZ bi dobio ništa. Najbolje da nema HDZ-a. I tako se stvara kroz godine nekakva klima. Ozračje je da HDZ je još uvijek na neki način na dnu, a da SDP je sasvim super, dobar, da vlada Zorana Milanovića radi savršeno. Pa to je sve super, po anketama naravno. A svatko normalan zna da to ne može biti stanje u anketama, da se rade profesionalno, da se ispituju građani na jedan normalan način, profesionalan, i da ankete nisu naručene, da nisu naručeni rezultati. Meni je žao, ali profesionalci ne bi sebi smjeli dopustiti da na ovakav način blamiraju svoje firme, svoje zanimanje, svoje zvanje i da na neki način sudjeluju u promidžbi jednog kandidata, jedne stranke, jedne opcije zapravo. Mi smo svjedoci da u Hrvatskoj već duže vrijeme ove agencije koje rade istraživanja griješe u svim izborima. To nije slučaj samo za predsjedničke izbore, to je slučaj cijelo vrijeme. HDZ je uvijek negdje barem 15% ispod stvarnog nekakvog prosjeka koji ima vrijednost u anketama. Naravno, SDP se drži dobro, iako vidimo da građani ne podupiru vladu, da vide svi da država ide u krivom smjeru, ali SDP se tu drži. Pa i Orah je narastao i slične nekakve opcije. Samo kako bi se dokazalo da ova lijeva opcija u Hrvatskoj ima potporu građana još uvijek. Isto tako, najnepopularniji političar već od kako je došao na čelo u HDZ-u je Tomislav Karamarko. Naravno, radili su i druge agencije istraživanja i razlike u tim anketama su u korist Tomislava Karamarka barem 20% u odnosu na Zorana Milanovića. Ali uporno se Tomislava Karamarka kao čelnika jedne stranke želi staviti da je on najnepopularniji političar. I onda se govori o profesionalnosti. Danas vidimo da su se većina medijskih kuća bave se anketarima, ljudima koji provode ankete, pravdaju njihove ankete, pa je to bilo prije, ne znam, nego što je bilo sučeljavanje, pa su prije nego, ne znam, traže izlike, jer ne može se opravdati neprofesionalnost, ne može se opravdati navijanje agencija. Agencija treba raditi svoj posao profesionalno, treba izići sa stvarnim rezultatima, a neka se kandidati na svim razinama trude i neka rade u interesu građana i onda će to građani prepoznati. Ovo navijanje, evo vidjeli smo da ne može prevariti građane. U nekom dijelu je to znalo biti da građani nasjednu pa onda misle da nema potrebe ići na izbore jer pobjedit će netko drugi. Ali na kraju krajeva vidjeli smo da su građani to prepoznali i u ovim izborima. I da sve one ankete koje su davali prednost Ivi Josipoviću, 10 ili 12% ili neke i više, nekada je bilo čak i 20%, pa će pobijediti u prvom krugu, da to građani uopće nisu više gledali, ne vjeruju anketama, jer stvarno stanje nije tako. Pa mi kad dođemo na teren, kad iziđemo pred ljude, kada se pojavi Kolinda Grabar-Kitarović, gdje god se pojavi, ljudi joj prilaze, to su... Ulice su pune gdje prolazi, ako ima nastup u nekakvoj športskoj dvorani, ona je puna.
ljudi čekaju vani pred vratima. Jedno je ozračje povjerenja u gospođu Kolindu Grabar-Kitarović, ali i ankete govore sasvim nešto drugo. Vidimo, s druge strane ide Ivo Josipović ili netko drugi od kandidata i ima tamo desetak nekakvih ljudi iz stožera ili, ne znam, ili kod Ive Josipovića možda i 50 ljudi, što opet odražava nekakvo stvarno stanje, jer ako Kolindu podržavaju toliki ljudi po terenu, ako žele biti s njom, ako je žele pozdraviti, rukovati se, doći na njezin skup, onda je vjerojatno situacija i sa anketama nešto drugčija. Da, evo, ali mi ne pridajemo pažnju anketama. Mi smo rekli da ankete za nas ne znače ništa. Jedine ankete kojima mi vjerujemo, budući da su ankete takve kakve jesu u Hrvatskoj, su izbori. I ovi izbori su bili jedna dobra anketa. Mi zato govorimo i za parlamentarne izbore. Mi se ne bojimo parlamentarnih izbora. Mi znamo snagu Hrvatske demokratske zajednice, našeg članstva. Znamo snagu naših simpatizera, naših koalicijskih partnera i znamo da ćemo pobijediti na tim izborima. Znamo da ćemo našim programom kojim ćemo izići pred hrvatske građane dobiti povjerenje građana. Da, dobro, smisao anketa u stvari jest utažiti glad građana za, evo, taj interes predizborni, evo, kako, koliko ima su mišljenika, dakle isto mišljenika sa mnom i tako slična pitanja. To sve ankete bi trebale odgovarati. Kada se spomenuli Orah, onda se ne mogu otjeti dojmu jednog simptoma, jednog sindroma koji se javlja sličnosti između upravo tih anketa gdje se spominje Orah i onih anketa, ako se pristimo prije godinu dana, kada se na sličan način pokušalo napraviti balans između partije koja gubi svoju popularnost, odnosno, evo, konkretno na slučaju Oraha i SDP-a, kada SDP gubi popularnost, Orah ju dobiva, i to ne samo onoliko koliko je SDP izgubio, nego i još koji postotak više na uštrb najpopularnije stranke. Isto tako je bilo i prije godinu dana, ako se sjećamo, najnegativniji i najnepopularniji tada političar bio je Zoran Milanović, dok je Ivo Josipović ostvario čak potporu od preko 80%, iako dolaze iz istog političkog tijela, iako predstavljaju istu političku ideju i iste svjetonazore, iako su jedan drugome u stvari bili kreatori politike. Tako da, evo, jednostavno nesrazmjer taj u tim anketama, i te ankete u stvari postižu određene političke efekte. I koji je u stvari, može li se u stvari sankcionirati takvo ponašanje, može li se pozvati na moralnu odgovornost, ali unutar, evo, demokratskih načela, ili je to jednostavno moralno, što sam rekao, odgovornost svake anketarske kuće za sebe? To bi trebali razmisliti oni koji naručuju ankete od tih agencija. Naravno da trebaju razmisliti o njihovoj profesionalnosti. Ako im namjere nisu nekakve drugčije, da sudjeluju svi zajedno u stvaranju nekakve psihoze u Hrvatskoj, da treba dovesti određenu opciju na vlast. Do sada je to bilo. I zato su ove ankete bile, iako ih rade profesionalne kuće, bile su neprofesionalne. Znači, oni mogu sada tražiti izlike, mogu govoriti različite razloge, bila su sučeljavanja, ali oni su bili, izlazili su sa podacima i govorili su samouvjereno da su ti rezultati plus minus, ne znam koliko, 1%, 2%, do 3%. Evo, mi ćemo sad zamoliti našu režiju da nam nazove vlasnika jedne tvrtke za istraživanje javnog mijenja, agencije 2X1 komunikacije. Pritom bih zamolio isto tako da nam se pokaže i drugi set telopa, odnosno kako je ta agencija prognozirala ishod izbora po županijama. Kao što vidite, plavo, crveno i bijelo. Ne vjerujem da vidite doduše natpise. Plavo pretpostavljate znači podrška županija, više nadpolovična podrška Kolindi Grabar-Kitarović. Crveno označava isto za Ivu Josipovića. Bijelo označava županije u kojima je bio egal, odnosno izjednačeni rezultat. Evo, sada pogledajmo i kakav je stvarni rezultat nakon izbora. Po istoj toj podjeli administrativnoj vidimo, dakle, da se od ovih bijelih polja za crvenilo svega dvije ili tri županije, ali u svakom slučaju niti jedna županija koja je bila obojana jednom bojom
u onom grafičkom prikazu 2x1 komunikacija nije promijenila boju nakon izbora, što u stvari pokazuje da je u potpunosti sve, ne možemo reći, pogođeno, jer ovdje nije bilo riječ o nagađanjima, ovdje je bilo riječ o stvarnom anketiranju stvarnog uzorka, dakle 5000 ljudi na području Republike Hrvatske. Mislim da na brzoglasnoj vezi imamo i gospodina Roberta Bosaka, vlasnika 2x1 komunikacije. Gospodine Bosak, čujemo li se? Čujemo, dobro večer vama, gledateljima Vinkovačke televizije i vašem gostu. Evo, gospodine Bosak, objasnite nam malo po čemu je ta metodologija 2x1 anketa toliko drukčija od svih drugih anketa da je postigla diametralno suprotne rezultate, odnosno da je postigla rezultate najsličnije stvarnim izbornim rezultatima. Pa vidite, tako već od početka 2000. godine na hrvatskoj političkoj sceni se pojavljuje jedan cijeli niz agencija koje se pokušavaju nametnuti, koje pokušavaju sa svojim djelovanjem nametnuti, znači, jednu totalno krivu ideologiju i stvoriti, to jest jednu lažnu sliku o vrijednosti kako u političkom, tako i u ekonomskom segmentu. Znači, tri agencije koje imaju zaokupljen kompletan medijski prostor, to jest državne tvrtke i koje djeluju na području Republike Hrvatske, u zadnjih 8 godina su, znači, uspjele izvršiti jedan udar na biračko tijelo na način da su oni pokazivane kao najprofesionalnije i najtočnije agencije. Vi ako malo pratite, znači, državnu televiziju, vidjet ćete da Ipsos Plus, a i RTL i Nova televizija koriste njihove usluge. Znači, i sada pred prošle euroizbore, da damo to kao primjer, oni su izbacili da HDZ nema apsolutno nikakve šanse da bi ih oni uspjeli pobijediti. Onda se to reflektiralo isto tako i na lokalne izbore koje su se održali 2013. godine, pa se je reflektiralo to i na euroizbore koje su se održali u ovoj 2014. tvari 2013. 13. sad sam možda malo pobrko datum, ali uglavnom, znači, svaki puta kada su oni izbacivali svoje ankete, izbacivali su ankete koje su bile naručene od druge strane. A to se radi jednostavno tako da bi se zbunilo biračko tijelo, jer percepcija samih glasača je onako, oni neodlučnih, koji ih ostaje 20-30%, oni uvijek traže nešto za što će se loviti. Ako to su mediji, ti koji bi trebali donijeti jednu zbiljam neutralnu ulogu, dođu i kažu sada SDP ima prednost toliko i toliko, onda rade stvar koja apsolutno zbilja nije u redu. I nakon toga što smo mi primijetili, koji smo se školovali i koji se želimo baviti sa tim poslom, kad smo primijetili, odlučili smo stati polako na taj kraj. Vrlo teško je probiti državne medije, vrlo je teško probiti novine, znači, koje prezentiraju javnosti, znači, te neistine kroz ankete. I onda smo mi odlučili da ćemo mi krenuti raditi ankete i pristupili smo poslu vrlo profesionalno, znači, na način da mi segmentalno svaki mjesec dana pokušavamo dobiti stanje na terenu kako je. Evo, spominjete novine, spominjete televizije. Postali ste u stvari tražena osoba u medijima, naročito evo u tiskovnim, ali evo i na internetskim portalima. Vidjeli smo danas, imali ste intervju sa Indeksom. Kako, evo, bez obzira na točnost vaših anketa, koja čak ni u tim medijima nije dovedena u pitanje, danas vam se pokušava spočitati da ste paranoik, da optužujete druge za političke pozadine, da ste u stvari naklonjeni HDZ-u i da u stvari, evo, ne pričate istinu kada optužujete druge za političku manipulaciju sa svojim anketama, s obzirom da vi, evo, kao za razliku od njih, niste imali u vidu to da je Ivan Sinčić u stvari oteo Ivi Josipoviću glasove. Ma vidite, ako se vratimo unazad 8 godina, znači, ako krenemo provjeravati ankete koje su izbacivali Ipsos, Promocija, Krom Media i druge agencije, vidjet ćete da su oni toliko prefrigano ušli u posao i s tolikim bezobrazlukom da čak znaju izbaciti u 5 dana 3 različite ankete i jedno će sigurno pogoditi.
i sad smo se pojavili mi na tržištu i pristupili smo čisto profesionalno. To da li ja, što sam već napomenuo danas novinarima koji su se jako zainteresirali, postavim svim pitanje pa di ste bili proteklih 10 godina kad su bile fulane ankete. Znači zašto ne postavite gospodinu Radmanu, i ja isto plaćam tu pretplatu za televiziju kao i svi vi, zbog čega vam pumpa glavu sa različitim lažnim anketama. Uh-huh. I sada kad sam im postavio pitanje, rekao sam nema problema, vi usporedite ankete koje smo radili mi kao agencija 2x1 komunikacije i usporedite ankete koje su radile dotična gospoda i onda će vam biti sve jasno. Naravno, nakon toga, kad ja tražim javno sučeljavanje na javnim televizijama sa dotičnom gospodom, nitko od njih se ne usudi doći. Sama metodologija na koji način mi dolazimo do rezultata koje dolazimo, tako da smo 100% dali za ove predsjedničke izbore, da smo dali znači rezultate za svaku županiju posebno, gdje smo rekli ako je rezultat između 2% gore za jednu stranu ili 2 dole, tu ćemo značiti bijelom bojom. Gdje god smo dali znači prednost bili Kolindi, gospođi Kolindi Grabar Kitarović, to se tako i dogodilo. Gdje god smo dali prednost gospodinu Sipoviću, to se ostvarilo. I naravno da sada svim drugim agencijama ne odgovara, pazite, da se na tržištu pojavi neko ko profesionalno radi. Ali nažalost, kod nas su protekle 4 godine, znači mediji su zatrpani sa različitim prognozerima i sa različitim plaćenim agencijama koje rade u interesu Kukuriku koalicije. Znači, ne mora Robert Bosak sa svojim agencijom izaći u javnost i nešto reći, dovoljno je broj nezaposleni, dovoljno je broj pohapšeni, dovoljno je broj sposobnih ministara koji ukupno imaju 51 godinu radnog staža, da bi ljudi dali svoju procjenu na ovim predsjedničkim izborima i da bi dali svoj odgovor, a daće ga vrlo brzo i na sljedećim parlamentarnim izborima. Dobro, gospodine znači, Bosak, evo, vrijeme nam zaista ide nemilice. Htio bih vas pitati još jednu stvar, s obzirom da pričamo o anketama i da su nam pred vratima i drugi krug predsjedničkih izbora. Hoće li 2x1 komunikacije objaviti i rezultate za taj drugi krug? Pa mi smo napravili, znači procjenu, ne moramo više ništa raditi. Znači gospodin Josipović je odradio svoju predkampanju i iskoristio svoj maksimum glasova koje je dobio. On se može pomaknuti još gore za par posto. Znači procjena naše agencije će biti 52,8% za gospođu Kolindu, znači za novu predsjednicu, i 47,2% za gospodina Josipovića. Ja sa ovom procjenom stojim iza toga i naravno za 12 dana točno ćemo vidjeti koji je u pravu i kažem, spreman sam na bilo kako sučeljavanje sa svim drugim agencijama koje tvrde suprotno, argumentirano i profesionalno. Hvala vam najljepše na gostovanju. Hvala vam, laku noć. Laku noć, evo. Gospodin Čudak, dosta energičan nastup gospodina Bosaka. Evo, kratak komentar na ovo prepucavanje između tih anketnih kuća. Pa evo, vidimo da su se mediji zainteresirali nakon ove izborne noći kada su objavljeni rezultati, a budući da su na određenim portalima objavljeni rezultati agencije koje je vlasnik Robert Bosak i koji su se pokazali najbližima, najtočnijima, naravno da sada ali postoji... Ali to nitko nije doveo u pitanje od tih novinara. Postavilo se opet pitanje naklonjenosti HDZ-u. Dakle, ako pogodite, ako dobro napravite rezultat, onda ste naklonjeni. Da. Da, mi naravno nismo previše pridavali pažnju anketama. Nama je bilo bitno da dobijemo stvarno stanje. Mi nismo tražili, kada smo dobili rezultate anketa, nismo tražili da se bilo kada, bilo što mijenja ili da, ne znam, nama te ankete ne odgovaraju. Nama ankete odgovaraju jer kada vidite stvarno stanje, onda znate gdje ste, onda znate što trebate raditi da popravite to stanje. I naravno da smo se prilagođavali i da smo vjerovali anketama koje su pokazivale ono što mi sami istražujemo i sami vidimo na terenu. Evo, volio bih da malo prokomentiramo i druge predsjedničke kandidate, konkretno fenomen mladog gospodina Ivana Vilibora Sinčića. Bez obzira na sve ankete, bez obzira na sve natpise u medijima, on je zaista boom na ovim predsjedničkim izborima, on je zaista veliko iznenađenje. Nas konkretno zanima, mislite li vi da je on aktivirao nečije tuđe biračko tijelo ili da je aktivirao ono tijelo koje je bilo u stvari letargično i koje nije izlazilo do sada izbora? Ja mislim da je gospodin Sinčić uspio motivirati ljude koji nisu izlazili na izbore jer su nezadovoljni. Ja vjerujem da je on pogodio u svom programu, u svojim istupima
zapravo govorio je ono što pojedine građane i što veliku većinu građana u Republici Hrvatskoj muči. Blokirani računi, deložacije, ostale stvari, tajkuni i ono sve što građani misle da nije dobro u zemlji. I naravno, kada govorite o tome, da možete i morate očekivati podršku. Naravno, to je legitimno, program koji je iznio gospodin Sinčić je u redu, ali dio tog programa i način na koji je on predlagao da se to može ostvariti je potpuno nemoguće. Nemoguće je ostvariti na takav način program. Oni koji se bave politikom znaju da neke stvari su moguće, ali neke nisu moguće. Jednostavno nije moguće provesti na takav način taj program ili ta obećanja. A kad se govori o obećanjima, onda vidimo kako prođu oni koji daju obećanja, kao sada Kukuriku koalicija, plan 21, pa od plana ništa, i onda vidimo gdje se nalazi država danas i koliko je povjerenje u SDP danas. Znači, jedan mladi čovjek koji je izišao sa programom, ja znam i ljude koji su sudjelovali u izradi tog programa, i sam sam s njima često komunicirao, sa određenim ljudima iz tima koji su pravili program gospodinu Sinčiću, i mene su uvjeravali da bi i HDZ trebao u svoj program ubaciti dio toga, ali evo, ponudili su to gospodinu Sinčiću i evo, rezultat je dobar rezultat na predsjedničkim izborima. Evo, politička opcija Ivana Sinčića, Živi zid, pojavila se za vrijeme mandata Ive Josipovića. U svojim konfrontacijama u predsjedničkim sučeljavanjima i općenito u kritici društva, najviše kritika u stvari je usmjereno na aktualnog predsjednika i aktualnu vladu. Kako onda mogu tumačiti mediji i određeni političke strukture, pritom naravno mislim i na samog Josipovića i na njegovu stranačku, evo, neću je nazvati pogrdnim imenima, da su glasovi Ivana Sinčića u stvari posuđeni od Ive Josipovića? Pa evo, neki analitičari koji ipak imaju malo navijanja prema gospodinu Josipoviću, sada gospodina Sinčića i njegove birače smještaju u nekakav dio koji pokriva gospodin Ivo Josipović. Naravno, mi ne mislimo da je tako, pogotovo što smo čuli gospodina Sinčića i on je zapravo izrazito nastupao protiv i Josipovića i aktualne vlade. I zapravo taj bunt koji je izazvao kod ljudi, kod glasača koji su dali njemu glas, je bio usmjeren protiv njih. I naravno da su to ljudi koji do sada, ja vjerujem da puno njih nije izlazilo na birališta. Ja vjerujem da su oni glasači koji su za promjene. I vjerujem da će dio njih naravno dati podršku, ja sam uvjeren, kandidatu koji donosi promjena. To je Kolinda Grabar-Kitarović. Da, to u stvari je meritum cijele ove izborne priče. U stvari, to je jedna situacija u kojoj se aktualni predsjednik, odnosno nositelj Hrvatske bi bilo dosadašnje politike, konfrontira sa ljudima koji žele promjene. Pa je stoga i doista nevjerojatno da se 20%, 16%, 50%, bilo koliko posto ljudi koji traže promjene u stvari kasnije protumači kao posuđeni glasovi od onih koji žele status quo. Ivan Sinčić pokazao je, mogu to možda reći, političku nezrelost s jednim postupkom. Zanima me vaše mišljenje. On je rekao da od svojih birača, prije svega to bi možda bilo čak i malo bezobrazno naređivati svojim biračima što da rade, međutim on je njima predložio da upišu njegovo ime i zaokruže njegovo ime, dok će on sam neće izaći na te izbore. Mislim, evo, koje je vaše viđenje takvih izjava? Može li on poslije takvih izbora? Birači će sami odlučiti. Da. Birači će sami odlučiti za koga će, hoće li izići na izbore i što će napraviti na tim izborima u drugom krugu. Naravno, on može njima predložiti, ali ne vjerujem da može uticati na to da sada ljudi zaokružuju njegovo ime. Naravno, on se želi nastaviti baviti politikom i na taj način želi stvoriti ljude koji će ga pratiti u budućoj političkoj karijeri. Jer ako ga poslušaju danas, onda bi sutra to mogli iskoristiti u daljnjoj političkoj borbi. Mislite da on može kapitalizirati to u parlamentu? To je teško. U politici to nikad ne znate. Danas ste zvijezda, sutra ništa i to je tako.
Da, imamo dosta ovoga Keruma, Grubišića i Laburista kao primjere. U svakom slučaju, onaj koji je ukazivao na političku nezrelost, međutim, na možda neprimjeren način, to je bio predsjednički kandidat Milan Kujundžić i koji je, u stvari, prema svim analizama i prema svim odjecima, evo, prema svim tim povratnim informacijama birača, bio kažnjen upravo zbog tog svog oštrog pristupa, ne prema Josipoviću, ne prema Kolindi Grabar-Kitarović, nego upravo prema mladom gospodinu Sinčiću. Kako vi tumačite taj izborni neuspjeh, možemo slobodno reći? Pa dobro, izborni neuspjeh ili očekivanja gospodina Kujundžića. On je etabliran političar. Naravno, za očekivati je bilo da on kao racionalan političar iznese svoj program, bavi se svojim programom. I mislim da u samom svojim nastupima nije bio dobro usmjeren od svog tima i mislim da je tim agresivnim nastupom malo sam sebi smanjio šanse da dobije još koji postotak više. Mi smo očekivali da će on biti negdje na 7-8%, a evo, dogodilo se da je podbacio. Da, 6 nekoliko. Postoje, ja ću zamoliti našu režiju da pokuša stupiti u kontakt upravo sa Milanom Kujundžićem. Obećao nam je da ćemo se čuti za vrijeme naše emisije. Do tada bih volio da prokomentiramo jednu drugu stvar. Ivo Josipović odmah nakon izbora, odmah nakon što je u stvari odslušao govor Kolinde Grabar-Kitarović, posegao je za jednom retorikom koju ćemo kasnije detaljnije malo prokomentirati. Međutim, ono što je rekao, to je pobjeda, makar 1%, to je pobjeda. S jedne strane, dakle, jedan kandidat kojem se prognoziralo 45, 46, negdje čak 47%, ostvario je postotak 38,46%. To se tumači kao pobjeda. Predsjednička kandidatinja koja se prognoziralo manje od 30%, ostvarila je 37,22%. Međutim, nešto što smo izračunali, napravili smo jednu malu matematičku računicu, koliko je u stvari HDZ-ovih, odnosno SDP-ovih kandidata, ako to tako možemo reći, dobilo glasova na prošlim izborima 2009. godine. Vratit ćemo se toj matematici. Mislim da imamo doktora Kujundžića na telefonskim vezi. Halo, dobro večer. Dobro večer i pozdrav vama u studiju i gledateljima. Evo, gospodine Kujundžiću, evo jedno razvidno jasno pitanje. Vaš komentar na izborni rezultat, je li to bio neuspjeh? Uvijek se može gledati dvoznačno što je uspjeh, što je neuspjeh. Ja prvo želim čestitati svim mojim protukandidatima koji su polučili rezultate kakve su polučili i zahvaliti mojim suradnicima i nadasve zahvaliti svima onima koji su dali glas meni. Tako da sa osobnog aspekta sam jako zadovoljan zapravo u svome programu kojega sam iznio, gdje sam zapravo izrekao bitne odrednice što su temelji države i što je neophodno za opstanak države i nacije, gdje zapravo u programu sam naglašavao stalno da je Hrvatska nastala kao temelj Domovinski rat, da trebamo istinski promijeniti Ustav, da trebamo urediti zemlju, a to znači urediti izborni zakon, jer izborni zakon sadašnji je prevara, odnosno politička korupcija, da treba uvesti dan referenduma, odnosno vratiti Hrvatsku u ruke hrvatskome čovjeku, jer sada odlučuju drugi umjesto njega. Borba protiv korupcije, borba protiv siromaštva, urediti vanjsku politiku, urediti granice, početi voditi nacionalnu politiku, nadasve demografska obnova, etička, moralna i svjetonazorska obnova. Dakle, s te strane sam izrekao što bih opet rekao, što držim da su bitne odrednice i to su trajne vrijednosti. Ja nisam išao u populizam, ja nisam išao zavaravati glasače. E sad, koliko je to Hrvata shvatilo i koliko je njih to prihvatilo da je važno, pokazali su zapravo rezultati izbora. Međutim, ono što sam rekao, opetujem i sada, s ovim što sam izrekao i što držim da je važno da bi ostala država i nacija, sjeme je posijano i vjerujem da će iz toga iznići rezultati koji će se polako, strpljivo graditi, koji će dovesti Hrvatsku u stanje da će to biti jedna prava država, nacija koja će ostati stoljećima. U protivnom, ako ovo ne uredimo, bojim se da ćemo brzo
ponuti sve dalje i pomalo nestajati. Evo, dojam je takav u medijima da su vaše programske stvari odrednice ostale u sjeni vašeg oštrog obraćanja prema sasvim opravdanoj političkoj nezrelosti Ivana Sinčića. Nećemo toliko ići daleko u analizu. Vi ste džentlmenski kao i večeras i u noći izbora u stvari čestitali najprije svojim protukandidatima, a zatim se tek se osvrnuli na ovo. Međutim, iz stožera Ive Josipovića prva reakcija na vaš rezultat bila je ona Vesne Pusić, koja je u stvari likovala ne nad rezultatima bilo koga. Ona je, njoj je bilo najbitnije da ste vi osvojili 3 puta manje glasova od Ivana Sinčića u tom trenutku kako su tada pokazivali, dakle, neslužbeni izbori. Kakav je vaš komentar na takvo ponašanje ministrice Pusić? Najdraže političarke i Josipovića. Ja mislim da je to očekivano, jer gospođa Pusić i Ivo Josipović znaju što, o čemu sam ja govorio kad sam govorio o lustraciji, kad sam govorio o uređenju zemlje, kad sam govorio o pravdi jednakoj za sve. I oni su sretni, to na određeni način ja sam privremeno zaustavljen, ne ja kao osoba, nego zaustavljena je Nova Hrvatska, usporena je, jer u istinskim procesima i u funkcijskoj ilustraciji bi se vidjelo što su zapravo ti ljudi radili, koji su sve štetu nanijeli Hrvatskoj, od tuda ta njena sreća. Međutim, ja mislim da će vrijeme pokazati sa malim vremenskim odmakom da će sve više ljudi razumjeti o čemu sam govorio i da bez toga nema hrvatskog sutra. Doktore, pitanje je još jedno. Na izbore u drugi krug rekli ste da ćete izaći. Hoće li vaš listić biti važeć i hoćete li podržati aktualnog predsjednika? Moj listić će sigurno biti važeći, ja ću izići, ja sam istinski demokrat i ono što mi je posebice žao, to je što 60% Hrvata nije izišlo na izbore i oni su zapravo supotpisnici. Ja sam tako u kampanji govorio, a sada to govorim još više. Dakle, ne može ovaj narod odgovornost prebacivati uvijek na drugoga. Onih 60% koji nisu izišli, oni su supotpisnici da žele ovakvo stanje kako je sada. I oni nemaju pravo nikada više jednu riječ reći da im nije loše, da im je loše u Hrvatskoj, odnosno da bi nešto trebalo mijenjati. Oni su poslali jasnu poruku, na izbore ću izići, zaokružiti listić, a sigurno neću zaokružiti Ivu Josipovića. Evo, to je u stvari nešto što svi mediji priželjkuju dobiti odgovor od vas. Nas zanima još jedna stvar, ako imate volje i vremena da nam odgovorite. Mladi čelnik Hrvatske HDSSB-a najavio je da neće pozvati svoje birače da izađu u drugi krug, odnosno da nemaju za koga glasati. U sjeni tog odgovora pitanje za vas, HDSSB kao infrastrukturalni dio Saveza za Hrvatsku podbacio je u Osječko-baranjskoj županiji. Svi su očekivali da će barem u Osječko-baranjskoj županiji lista Milana Kujundžića biti iznad liste Ivana Sinčića. To se nije dogodilo. Kakav je vaš komentar na to? Kakve su vaše odnosi sa HDSSB-om? Gledajte, Savez je jedna labava konfederacija, nazovimo je tako u žargonskom i političkom izričaju, gdje zapravo mi smo svatko zadržali svoju autonomnost i to je jedan privremeni zdrug. Jedan zdrug gdje smo mislili da smo učinkoviti. Sad ćemo napraviti svatko u svojoj stranci analize i vidjeti što dalje. Iskreno govoreći, ja sam pomalo neugodno zatečen tako lošim rezultatom u Slavoniji, što ni u kom slučaju ne treba prebacivati na čelništvo HDSSB-a, ali očito nešto je što ćemo treba izanalizirati, donijeti zaključke i vidjeti kako i s kim dalje. Gospodine Kujundžiću, hvala vam najljepša na još jedan put gostovanju u Nacionalnom. Hvala vama, pozdrav. Evo, poštovani gledatelji, čuli ste i glas Milana Kujundžića. Nedvosmisleno rekao je, dakle, da će izaći na izbore, zaokružiti listu, a da to neće biti lista Ive Josipovića. Gospodine Čuljak, jeste li zadovoljni s tim odgovorom? Pa ja sam to doktora Kujundžića i očekivao. On je ciljao iste birače kao i mi. Nalazi se u tom sličnom svjetonazoru i ništa drugo nisam ni očekivao da će on napraviti.
Da. U svakom slučaju, možemo se još samo sekundu vratiti na ono o čemu smo pričali. Kada zbrojimo liste koje su 2009. godine, kada zbrojimo brojeve glasova koje su dobili Andrija Hebrang, koje je dobio Dragan Primorac, Nadan Vidošević i tu smo stavili čak u ovu računicu Miroslava Tuđmana, iako je tada imao malo drukčiju retoriku od ova tri kandidata, dobili smo brojku od 657.911 glasova, što je za 10.000 manje nego što je dobila sada samo Kolinda Grabar-Kitarović. Kada bismo s druge strane govorili o Ivi Josipoviću, onda bismo u potpunosti, evo, kako bismo napravili malo napetiju borbu, isključili drugog kandidata SDP-a, koji je u stvari izbačen iz SDP-a zbog tih izbora, Milana Bandića, koji je dobio gotovo 300.000 glasova, i napravili sljedeću računicu. Ivo Josipović je dobio tada 640.000 glasova. Pritom smo zbrojili još i glasove Damira Kajina, 76.349, te glasove Vesne Pusić, koja je dobila 143.078 glasova, i došli bismo do brojke od 859.000, što je za svega 200.000 više nego, manje u biti od 200.000, znači 170.000 glasova više nego što je dobio sada Ivo Josipović. Ivo Josipović sam po sebi dobio je u tom prvom krugu 50 skoro tisuća manje glasova nego u ovom krugu. Ponovno se vraćamo na ono pitanje, tko je onda tu u stvari pobjednik? Ma, od tada se puno toga i dogodilo u Hrvatskoj. U ono vrijeme HDZ je imao praktički više kandidata i to je dovelo do slabog rezultata. Nije se točno znalo na koga HDZ igra, jer je bilo više kandidata koji su iznikli iz HDZ-a. Vidjelo se da stranka ne stoji u potpunosti iza našeg kandidata. U ovom trenutku iza Kolinde Grabar-Kitarović čvrsto stoji jedinstven HDZ. To se vidi na ovom rezultatu. Naravno, okupili smo i široku koaliciju naših koalicijskih partnera koji također stoje iza Kolinde Grabar-Kitarović, i to se naravno pokazalo dobrim i pokazalo i rezultiralo je ovakvim jednim dobrim rezultatom. Evo sada kada se ulazi u drugi krug, mi sve ovo što je do sada bilo zaboravljamo, idemo u novu utakmicu. Mi se pripremamo, imamo najjaču infrastrukturu, imamo najbrojnije, najvjernije, najodanije članstvo. Ja i ovim putem želim zahvaliti svim članovima Hrvatske demokratske zajednice, svim našim simpatizerima, svim članovima stranaka koje su u našoj koaliciji, simpatizerima tih stranaka, ali i svim građanima koji su izišli na izbore, koji su glasovali, a posebno onima koji žele promjenu na Pantovčaku, koji žele promjenu u Hrvatskoj. Ja vjerujem da u ovom narednom periodu, u ovim nekoliko tjedana, u dva tjedna, da će kandidati imati priliku iznijeti svoje programe do kraja. I uvjeren sam da će Kolinda Grabar-Kitarović i Kitarović biti pobjednik zbog toga što će građani prepoznati njezin program, što će ona dokazati i pokazati da je ona kandidat kakav treba Hrvatskoj. Da ona ne želi samo dužnost predsjednika Hrvatske zato da, ne znam, ima dužnost kao što je to trenutno gospodin Ivo Josipović. Vi znate da se gospodin Josipović, da li možda pamtite da je, ili itko od gledatelja, da je Ivo Josipović nešto se suprotstavio Zoranu Milanoviću. Da li je možda upozorio da stanje u državi nije dobro, da možda stanje u gospodarstvu nije dobro, da je zatražio da se nešto poduzme u Hrvatskoj, da se, ne znam, pokrene nekakav proces, da se povuku sredstva iz Europske unije. Bilo što. Znači, on je samo želio zadržati naklonost Zorana Milanovića, da se može ponovo kandidirati, da može ponovo biti predsjednik Republike Hrvatske. Evo dvije stvari koje izlaze iz ovoga. Znači, mora biti drugi motiv predsjedniku Republike Hrvatske, mora biti drugi motiv. Mora činiti dobro za građane Republike Hrvatske. To mu je glavni posao. Evo, dva pitanja u stvari proizlazi iz ovoga što ste vi sada rekli. Prva stvar, na odgovor novinara, onih rijetkih, odnosno ne čak i novinara, nego protukandidata, što ste učinili da biste poboljšali stanje u Hrvatskoj, jeste li sazvali kakvu sjednicu sa vladom, on je rekao da je to u stvari jednostavno nije funkcionalno, da je to u stvari kontraproduktivno, onda bi premijer u stvari sebi možda zamislio da protiv sebe ima predsjednika, a ne da ima
partnera u predsjedniku, što je u stvari potpuno jednostavno suludo. To je u stvari priznanje političke impotencije i u stvari jednostavno postavljaju se samo upitnici iznad glava, pa zašto mi onda biramo tog predsjednika ako on ne želi upozoravati na nekakve probleme, kao što to sada evo, želi prikazati da radi u svojoj predizbornoj kampanji. A druga stvar koja se nameće kao pitanje, to je upravo iz usta Ivo Josipovića izašlo, ali čak i iz nekih novinara, malo ste ranije spomenuli gospodina Bagu. Kada se Kolindi Grabar-Kitarović postavlja pitanje kandidature, uvijek se dovodi u svezu vrh HDZ-a, odnosno da ona će biti poslušna Tomislavu Karamarku kao predsjedniku HDZ-a. Međutim, istovremeno se zaboravlja upravo ovo što smo sada rekli, a to je da Ivo Josipović nije jednom riječju prigovorio Zoranu Milanoviću, a i zna se u stvari da je Ivo Josipović kudikamo politički veća i utjecajnija osoba od Zorana Milanovića. Postavlja se pitanje, je li to u stvari onda nekakav seksizam? Ako Ivo Josipović kao predsjednik ima veći politički utjecaj od Zorana Milanovića, zašto Kolinda Grabar-Kitarović ne bi imala veći utjecaj od premijera nego bi slušala svoga predsjednika? Ma, to je pitanje. Ili to je žena pa je poslušna pa mora to napraviti, jel? To je pitanje na koje odgovor moraju dati građani. Evo, mi smo sada dočekali priliku, jučer čini mi se da je gospodin Josipović prvi put, ja ne znam da li je ikada u svom životu se ljudima obratio, građanima Republike Hrvatske, sa Hrvatice i Hrvati. To do sada nitko od političara od njega pa do Zorana Milanovića i svih ostalih političara Kukuriku koalicije nikada nismo čuli. Znači, da li je to on rekao iskreno? On je to rekao samo što želi prikupiti nekakav glas. Ali naravno da je to nemoguće. Naravno da ljudi njegov rad cijene kroz 5 godina i prate što je napravio do sada. I naravno da će ga ocijeniti kroz sve što je do sada radio, a zapravo trebali bi ga ocijeniti po tome što nije radio ništa. Taj čovjek u ovih 5 godina nije radio ništa. On je samo protokolarno primao građane, čak nije previše odlazio ni izvan, niti u zemlje širom svijeta, nego se tu fokusirao na naše susjede, na region, kako oni vole reći, u regiju. Bazirao je svoju politiku na regiji. A hrvatski predsjednik mora prije svega voditi hrvatske interese, nacionalne interese i to mu mora biti osnovna vodilja u njegovom radu. Ja sam uvjeren da je Kolinda Grabar-Kitarović takva političarka i ja sam uvjeren da ona nikada neće dopustiti da nešto što je protiv interesa hrvatskih građana neće prešutiti ni Tomislavu Karamarku, niti bilo kome drugom ko bi danas sutra mogao formirati novu vladu. Ja sam uvjeren da će to biti Tomislav Karamarko i da će HDZ zajedno sa partnerima formirati buduću vladu. Ali ne vladu poslušnika, nego vladu stručnjaka, vladu ljudi koji znaju što treba učiniti da se spasi Hrvatska. Imamo telefonski poziv. Ja bih zamolio gledatelja, s obzirom da smo na samom svršetku naše emisije, da bude vrlo, vrlo kratak. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Poštovanje, slušamo vas. Gospodine Krešimir, ja bih postavio ovako jedno kao pitanje. Može, naravno. Vašem gostu, ili može? Može, samo vas molim vrlo kratko. Molio bi gospodina Čuljka da komentira Josipoviće pravi put, odnosno da dešifrira ga. Šta se krije, a sigurno se krije u te dvije riječi, kao u prvom svom mandatu njegova pravednost. Znamo šta je bilo, kako je on tu pravednost donio, na čiji teret, a to je na teret Hrvatske i hrvatskog naroda. Evo, hvala vam najljepša na vašem pozivu. Evo, gospodin Čuljak, upravo na pitanju. Da, upravo to pokušavamo čitavih 60 minuta i doznati. Što želi Ivo Josipović? Sa svojim programom koji je, ne znam, u središtu tog programa je promjena Ustava. Promjena Ustava za koje je predsjednik njegove stranke koja ga podržava, je, znači, Zoran Milanović, jasno je rekao da ne podržava promjenu Ustava. To znači on u svom programu obmanjuje hrvatske građane,
Jer ne može predsjednik države promijeniti Ustav bez podrške najjače političke stranke u zemlji, to znači premijera, ili bez podrške u Saboru. Da, dvotrećinski koji nema. Znači, ne postoji način da on tu svoju najavu ostvari. To znači da je on pustio jednu obmanu, da on svojim programom zapravo ni ne misli ništa napraviti za Hrvatsku. Naravno, i posebno što ja vjerujem da iritira sve građane, da on kaže da on želi neku drugu Hrvatsku. Koju drugu Hrvatsku? Pa ovu Hrvatsku su stvarali hrvatski branitelji. Neka treća Hrvatska. Šta on želi? Najavljuje nekakve nove Hrvatske. Pa nama ne treba nova Hrvatska. Mi imamo Hrvatsku koja je stvorena u Domovinskom ratu. Koja je temelj Domovinski rat. Nema nikakve druge ni treće Hrvatske. Ova je Hrvatska nama dobra. Ali nam trebaju ljudi koji će znati voditi Hrvatsku i koji će se boriti za njezine nacionalne interese. Samo to nam treba. Pri samom obraćanju prvom hrvatskoj javnosti nakon te izborne noći, a i odmah sutradan u Jutarnjem listu, konkretno ne moram uopće se praviti fini i pričati u nekom listu. U Jutarnjem listu, dakle, piše naslov odmah, dakle, u zoru piše Vaso Brkić kao parni stroj aktivirao glasače, odnosno HDZ-ove članove i dosegao svoj vrhunac u stvari. Dakle, ispada Vaso Brkić išao je od kuće do kuće, ljudima čistio snijeg ispred kuća i, dakle, iskoristio sav maksimalni, dakle, potencijal HDZ-ovog biračkog tijela i ostvario taj rezultat. To je to. Hvala lijepo, doviđenja. Ma, već sama retorika i vrijeđanje koje su iskazali pritom zaboravljamo da iz SDP-a govori Milanović. Da. Znači, vrijeđanje koje su izrekli dan poslije ili nas u samoj izbornoj noći govori više o njima. I na neki način vrijeđa članove Hrvatske demokratske zajednice. Sve članove. Znači, preko 200.000 članova u Hrvatskoj. Nažalost, njihovu HDZ ima svoje vjerno odano članstvo koje je uvijek u stranku. Za sve što se događalo u HDZ-u u pojedinim trenucima, nekada se događalo nešto što nije dobro. Ali naravno, svatko ko je radio određene stvari ima ime i prezime. I predsjednik Karamarko je jasno pred svim članovima HDZ-a, obišao je sve članove HDZ-a i jasno je rekao svatko onaj kome je osobni interes ispred Hrvatske i ispred stranke nije dobro došao u HDZ-u. I to je najbolja poruka svim članovima. Naravno da su oni to shvatili. I ne može se vrijeđati ljude koji hoće za svoju stranku, hoće za svoju Hrvatsku. Jer kada HDZ želi doći i preuzeti odgovornost za Hrvatsku, on to želi samo zbog toga što želi dobro hrvatskom narodu. Jer u ovom trenutku nema nitko drugi ko bi mogao napraviti promjene u Hrvatskoj, a da ima te kapacitete koje ima Hrvatska demokratska zajednica. Ali, zanimljiva je u stvari terminologija, mašinerija. Mašinerija ispada, dakle, da je to u stvari HDZ jedan... je dobro organizirana stranka. Ali mašinerija u stvari, a zaboravlja se da je prijedlog Ive Josipovića za predsjednika Republike potpisalo službeno minimalno, ako se ne varam, 17 političkih stranaka, što je kudi kamo veća u stvari brojka da, od ali, stranaka. Ali ništa to ne vrijedi. Kada usporedimo, kako oni kažu, mašineriju, ja to ne bih nazvao tako, to su ljudi. Ljudi koji imaju svoje ime i prezime, koji imaju svoj ugled u društvu, ljudi koji se žele založiti za svoju stranku, ljudi koji žele raditi za stranku. Samo u Vinkovcima ima recimo 3.500 članova HDZ-a. Koliko ima SDP-ovaca u Vinkovcima? Da li ih ima 300? Šta znači ta mašinerija? To znači da HDZ ima snagu. Snagu u svom članstvu, snagu u svojim simpatizerima i snagu u koalicijskim i potencijalu koalicijskim partnerima. I naravno da dobro organizirana stranka će izvesti svoje birače, svoje građane. Da će, mi naravno od svojih članova tražimo da animiraju i ostale građane, svoje prijatelje, svoju rodbinu. Pa šta je tu loše?
Šta je tu nazadno? Šta je to? Da. Vraćamo se jednom fenomenu u stvari sociološkom. Socijaldemokratska partija, koliko god to sada pristrano zvučalo, ali to zaista tako jest, politički egzistira na pljuvanju HDZ-a. I na, u stvari, što više se gazi HDZ, to SDP više raste. Ne, bezbroj je dakle, primjera za to, ali ona terminologija i etikete su nešto što je konstanta. 90. SDP je za HDZ govorio da je stranka opasnih namjera. 2014. kažu da je stranka opasnih namjera i da je kriminalna organizacija. Suočavanje sa HDZ-ovom prošlošću je nešto s čime se suočava danas ne samo HDZ i dužnosnici HDZ-a, nešto je to s čim se sučeljava zaista čitav hrvatski narod. Dakle, mi danas u doba nezaposlenosti, krize i dalje pričamo o privatizaciji iz 90-ih godina, pričamo o Sanaderu. Pritom, Ivo Josipović se obraća hrvatskom narodu, podsjeća na kriminalnu organizaciju, podsjeća na Sanadera. A dva metra od njega stoji jedan Srećko Ferenčak i pije šampanjac. Pa dobro, ja mislim da je nepotrebno uopće isticati kada bi uspoređivali... A u Vukovaru ga dočekao Željko Sabo. Kada bi uspoređivali pojedine dužnosnike i ono što su oni radili i mjerili to kroz novac. I ja vjerujem da bi daleko veći broj ljudi koji su nešto krivo radili bio na strani Kukuriku koalicije. Ali ne treba licitirati s tim. Svatko onaj tko radi određene stvari koje su nedopuštene, kriminalne, mora za to odgovarati. I mi naravno da podržavamo da svatko onaj ko se bavi kriminalom, za taj kriminal mora odgovarati. Ali to ima ime i prezime. Nije HDZ kriminalna organizacija. HDZ je toliko brojno članstvo da je uvreda svim članovima kada vi kažete da je HDZ kriminalna organizacija, jer bezbroj je članova koji nemaju nikakve veze sa vođenjem niti HDZ-a niti države, a naravno radi se o tome da u ono vrijeme se vodila hrvatska vlada i da je premijer, predsjednik vlade imao određene ovlasti i radio određene stvari. Da li je to sve tako ili nije, pokazat će sud. I nažalost, zbog određenih okolnosti optužena je i stranka, ali ne može biti optuženo članstvo. I ne možete, nitko sebi ne smije dati pravo uvrijediti toliki broj članova jedne stranke, jedne opcije, pogotovo, ali šta oni drugo mogu? Oni vide da u ovom trenutku nemaju rješenje za stanje u Hrvatskoj. Ideolog ove lijeve opcije je Ivo Josipović, to ne treba kriti. On se ne može ni na koji način odvojiti od Zorana Milanovića. Zoran Milanović je neuspješni premijer. Sastavio je vladu od podobnika koji su potpuno neuspješni ministri. Zbog toga je država tu gdje je. Doveli su ljude koji nisu kompetentni, nemaju sposobnosti, nemaju znanja da bi vodili javna poduzeća. Nisu napravili ništa da bi proveli reforme. Srušili su sve što se u Hrvatskoj moglo srušiti. Šta sada oni mogu očekivati? Pa naravno da ne mogu očekivati podršku građana. Ja sam uvjeren da i na ovim predsjedničkim izborima, a potom i na parlamentarnim izborima, građani će im pokazati crveni karton. Ivi Josipoviću će pokazati crveni karton za Pantovčak. Oni vole tu, fale se sa crvenom bojom, iako je to hrvatska boja. Oni će zacrveniti sve, ali ja mislim da Pantovčak više neće biti crven. A isto tako i cijela Hrvatska, kada se oslobodi Zorana Milanovića i njegovih nesposobnih ministara, da će Hrvatska procvasti, da će krenuti u nekom drugom smjeru i da će Hrvatska biti puno bolja nego što je danas. Evo, ja ne bih možda rekao da su potpunosti nesposobni. Evo kako čitam u onim marginama nekih medija, određeni ministri, odnosno konkretno ministrica vanjskih poslova, itekako je sposobna izvlačenju novaca iz Hrvatskih autocesta i pritom ne samo da ne priča se o tome, nego se priča i dalje o Sanaderu, tako da i moram priznat začuđujuća doza sposobnosti. Gospodine Čuljak, kratko, evo dvije sekunde, ko će biti pobjednik predsjedničkih izbora? Hrvatska će dobiti
prvu hrvatsku predsjednicu nakon ovih predsjedničkih izbora. Ja sam u to uvjeren. Hrvatska će imati Kolindu Grabar-Kitarović za predsjednicu. I bit će ponosna kao i što će ona biti njihova ponosna predsjednica. Hvala vam najljepše na gostovanju na Vinkovačkoj televiziji. Hvala vam. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste nas gledali. Nacionalno gledajte svaki dan, a emisiju Nacionalno gledajte idućeg tjedna kada će to biti posljednja emisija uoči drugog kruga predsjedničkih izbora u Republici Hrvatskoj. Do tada sve najbolje.